U studentske klupe zajedno s kolegama danas se vratio Josip Marić, student treće godine njemačkog jezika i povijesti na Filozofskom fakultetu sveučilišta u Mostaru. Drago mi je što je napokon počela ova akademska godina. Nadam se također puno da će uspjeha biti kao i proteklim godinama. Drago mi je vidjeti recimo da indeks ukinut, da više nema dakle ovih problema sa potpisima, s unošenjem ocjena i sličnim stvarima. Očekujem da neće biti ponovno zatvaranja, ponovno online nastave i sličnih problema što su imali mnogi studenti. A slična očekivanja dijele i kolege s drugih studija, kako oni starijih godina, tako i brucoši. Jako se veselim što će početi nova akademska godina. Ne znam, nekako se radujem što će opet doći vidjeti svoje kolege, ne znam, profesore, sprijateljila sam se dosta sa svima. Jednostavno mi je drago što sam na ovome fakultetu. Što studiraš? Informacijske znanosti. Studiju na kriminalistiku je, drago mi je, jedva čekam kad će početi. Zbog čega? Pa novo iskustvo, druženje i svašta nešto. Studiram kriminalistiku i sigurnosni menadžment. Pa ne znam šta da vam kažem. Nadam se da će biti uspješna godina. Kriminalistiku i sigurnosni menadžment, prva je godina. Nadam se da će biti uspješna i da ćemo sve završiti kako treba. Dobrodošlicu studentima danas su poželjeli rektor Mostarskog sveučilišta, profesor dr. Zoran Tomić, te predsjednica studentskog zbora Marija Barun. Između ostalog su kazali: završiti fakultet je jedna od današnjih vrednota brojnih osoba u svijetu. Sve što treba je obratiti pozornost, fokusirati se i vrijedno se potruditi i dati sve od sebe. Sposobnost za težak rad i marljivo učenje je bilo obilježje, krepost najvećih osoba čovječanstva, osoba koje su mijenjale svijet na bolje. Svi oni, kao i vi danas, imali su svoje snove. Oni najbolji bili su svjesni da snovi ne djeluju ako vi sami ne radite. Ali ipak, sanjajte i budite svjesni da je od 1000 snova samo jedan dobar, a od 1000 dobrih snova samo se jedan ostvari. Zbog tog jednog, možda baš akademskog, treba sanjati cijeli život i po noću i po danu. Čast mi je i zadovoljstvo u ime studentskog zbora sveučilišta u Mostaru i u svoje vlastito ime vam zaželjeti dobrodošlicu na početku vaše prve akademske godine. Čestitam vam na upisu na željeni fakultet na našem sveučilištu. Vjerujem kako ćete ostvariti svoje ciljeve i želje te otvoriti vrata sustavnom razvijanju svojih dosadašnjih znanja i kompetencija. Studentski zbor sveučilišta u Mostaru, kao i prijašnjih godina, nudi brojne izbore za naše studente. Između ostalog, Erasmus suradnja s fakultetima diljem Europe. Također, od ove akademske godine po prvi puta koristit će se i e-indeksi, čime je za sveučilište ostvaren velik tehnološki napredak. Inače, kako na sveučilištu u Mostaru, tako i na svim drugim javnim sveučilištima u federaciji, nastava će se izvoditi klasično.